Nalazimo se u Hrvatskoj Kostajnici, u hotelu Central, u jednome starome hotelu preko 100 godina koji nam služi danas kao prostor gdje se održavaju radionice komiks, edit komiksa i tu su znači radionice reportaže, a i radionice animiranog filma koje vodi Sandra. Radionice animiranog filma gdje zapravo pokušavamo u vrlo kratkom vremenu proći sve procese izradenog animiranog filma. Kao što vidim, djeca su uzela temu Stari grad Zrinski, tako da će vjerojatno taj filmić biti o našem starom gradu koji je obnovljen i u kojem se događa dosta ovako kulturnih manifestacija. Film su smislila djeca koje pohađaju radionicu animiranog filma. Ja bih želio reći kako se zove film. Kesteni zauzimaju Hrvatsku Kostajnicu. Evo ima 10 djece Hrvatske Kostajnice i danas će napraviti svoj prvi animirani film koji ćemo mi moći prezentirati i prikazati ostaloj publici na jednom od mnogih festivala koji će se još događati u našem gradu. Koliko imaš godina? 8,5. Jesi li prvi put ovdje? Ne. Što to radiš? Bojam. O čemu se radi? O tvrđavi. Je li teško? Ne. 4,5. Što to radiš? Crtam. Što crtaš? Jednu princezu. Princezu? Je li teško? Ma nije.